Kulturno ozračje u kojem se dogodilo Isusovo rođenje kao izazov za nas. Naziv je Božićne poruke riječkog nadbiskupa monsinjora Ivana Devčića. Na tragu događanja vezanih uz proslavu Rijeke kao Europske prijestolnice kulture 2020. i u svjetlu kulture u kojem se dogodio prvi Božić, pozvani smo da u ovim svetim danima dublje promislimo u kojoj i kakvoj kulturi mi danas živimo i božićujemo, naglasio je riječki nadbiskup. Je li to kultura prihvaćanja Božje volje i njegova dobra, koja ima svoje početke u Mariji i njezinom božanskom sinu Isusu Kristu, ili je to kultura odbacivanja i eliminacije? Crkva nastavlja Devčiću Mariji prepoznaje početak boljega svijeta, koji je utemeljen na kulturi prihvaćanja, neumorno izgrađivano i tijekom vjekova. Rezultat toga su bezbrojna djela milosrđa i solidarnosti prema najslabijima i najpotrebitijima u društvu, ali i djela kulture same. Sa željom da uvijek živimo i promičemo tu i takvu kulturu u svojoj sredini i na svome radnom mjestu, čestitam vam blagoslovljen Božić i 2020. godinu kao novu priliku da jedni drugima svjedočimo ljubav i riječima i djelima, svjesni da sve što činimo drugome, činimo samome Kristu, koji nam uvijek u drugome dolazi u susret.